Ja sam otac dva divna dječaka. Njihova budućnost zavisi od onoga što će učinjati za nas. Svijet će postati bolje mjesto samo ako se svi uključimo u stvaranje pravednijeg, boljeg društva. Za to krajnje je vrijeme, uključi se i ti. Nacionalne konsultacije u Crnoj Gori. Uključi se, reci kakvu Crnu Goru hoćeš.